Rukometni klub Đurđenovac ponovno je aktivan. Potvrđeno je to na reosnivačkoj skupštini kluba. Status ovog kluba u stanju mirovanja je od 2015. a neslužbeno je bio neaktivan 10 godina. Ponovno pokretanje kluba povijesni je trenutak za klub, no i samu općinu Đurđenovac. Rukometni klub Đurđenovac je ponovno osnovan, ponovno je pokrenut rad jednog kluba koji je imao i bogatu tradiciju, dakle i odlične rezultate u bogatoj svojoj sportskoj povijesti. Naravno da je ovo veliki dan za sve žitelje općine Đurđenovac i šire, dakle, naše okolice i posebice se, dakle, mogu radovati djeca koja se bave sportom, posebice, dakle, rukometom. Do ponovnog pokretanja rukometne scene u Đurđenovcu došlo je na inicijativu vodstva RK Nekse. Jedna je ovo od najboljih rukometnih momčadi u Europi, koja nove rukometne nade očekuje upravo iz Đurđenovca. Upravo je sada dogovoreno da će nakon osnutka klub odmah se uključiti u natjecanje sa dvije kategorije djece u 9 i u 11 godina, a kroz, znači, dogledno vrijeme kako djeca budu stasale i kako se budu učlanjivali članovi, siguran sam da će tu biti sve više i više djece. Ja se nadam da će taj broj doći i blizu 100-tinjak, što mislim da je potencijal Đurđenovca i okolice, i da će djeca igrati, da će biti rukometnih, znači, ekipa sve do kadeta, a jednog dana u doglednoj budućnosti kada i oni se stasaju, da ćemo opet imati seniorsku ekipu u Đurđenovcu, počevši od treće rukometne lige. Brojni su rukometaši iz Đurđenovca koji, evo, promiču ovaj sport i svakako jedna želja njihova da se ponovno nastavi sa radom rukometnog kluba je nešto što potiče Osječko-baranjska županija i što podržava i podržavat ćemo, ali ono što je najznačajnije je da želimo već ove sezone krenuti sa dvije mlade selekcije i uvjeren sam, evo, da će ta inicijativa kasnije kreirati i seniorsku ekipu. Osječko-baranjska županija podržat će rad RK Đurđenovac prvo kroz rad dvije mlade ekipe koje će biti osnova za daljnji rad, no i za razvoj rekreativnog sporta na ovom području. Uspjeli smo u vrlo kratkom vremenu odrediti sve proceduralne stvari, su odrađene. Evo, danas smo napravili konačno i skupštinu. Vrlo brzo skupština će izabrana tijela će početi sa svojim radom i, evo, na boljitak napredak rukometa u Đurđenovcu. Što se tiče infrastrukture, imate prekrasnu dvoranu, evo, tu nema problema. Tako je, evo, kao što je ravnatelj škole rekao, dvorana je tu, djeca su naše škole, djeca su Đurđenovca, tako da što se toga tiče, uvjeti su osigurani. Prvenstveno me veseli pokretanje ili obnova rukometnog kluba, da mlade uključimo u taj sport koji je ovdje tradicija, uz pomoć općine, uz pomoć rukometnog kluba Nekse, i ne sumnjam da će to zaživiti. Izuzetno me drago razvijati amaterski sport na svim prostorima naše županije, također tu i u Đurđenovcu. Kao jednu potporu donijeli smo par lopti kako bi odmah sa mladima mogli krenuti. U novi početak klub ulazi sa selekcijama U9 i U11 koje će biti prijavljene u sustav redovitog natjecanja za nadolazeću sezonu.